Poštovani gledatelji, hvala nisu si Marija. Dobrodošli u emisiju Vjera i nada u kojoj vam u korizmenom vremenu donosimo osobna svjedočanstva vjernika. Danas razgovaramo s književnikom i novinarom koji je napisao 60 dijela za djecu i odrasle. Za ovu emisiju posebno nam je zanimljiv roman Tesar. Koliko je i zašto u životu Božidara Prosenjaka bio važan Sveti Josip, saznaćemo u idućih 25 minuta. Gospodine Prosenjak, hvala nisu si Marija. Uvijek je hvala rođeni ste u koprivnici ondje ste se i školovali kao i u zagrebu i parizu vaša djela uvrštena su u školsku lektiru školske udžbenike za neke ste osvojili nagradu za književnost neka su prevedena na više svjetskih jezika prvo pitanje koje vam želimo postati, postaviti je zapravo kako ste postali književnik tko vas je na to potaknuo odnosno što je utjecalo na vaš životni odabir ja mislim da književnik se ne može postati. Zapravo se čovjek rodi kao književnik. Dakle, ja sam, uh, ako vratim film unatrag, sve u životu želio biti samo ne književnik. Tako da sam radio stvarno puno poslova uh, svih mogućih vrsta. Međutim, uh, ustanovio sam da nijedan od tih poslova me nije ispunio do kraja nisam se osjećao dobro ni u jednom je poslu do kraja. Stalno sam vidio da nešto nedostaje. S druge strane, biti pisac za mene je bilo izuzetno zahtjevno. Zapravo problematično bi bilo to jer pisac ono najnježnije što nosi u sebi stavlja pred ljude. Ako to ljudi zgaze, onda se osjeća bjedno. Ja sam imao taj otpor, taj strah prema tome. Međutim, dogodilo se nešto Uh, hajde, da vam ispričam tu scenu, bio sam u Mađarskoj, pozvan kao gost i tako bili smo za Doručkom. Uh, tamo u njihovom jednom uh, ovaj, srednjoškolskom centru i do, dotrčala je jedna gospođa četrdeseta godina tako. Onda je počela onako gotovo bez daha govoriti. Da, stigli su ljudi, stigli su diplomati, stiglo na akademski kor, tu su profesore, tu su đaci, tu su studenti, tu su sva je ono bila ozbuđena. A ja ju pitam, a gospođo, pa ko to vama dolazi? Kaže, pa vi. Ja, u meni se tada javila slika tog seoskog dječačića Uh, ovaj, ja sam djetinstvo prvo u malom selu, Podravskom, u Kuzmincu. I šta ću ja tim ljudima govoriti? To sigurno ima pametnih ljudi daleko više nego što sam ja, i uspješnih i kako god hoće. Međutim, morao sam se naći, morao sam to presjeći u jednoj sekundi, ja sam morao stati pred te ljude. I uh, da bi to mogao, ja sam sebi zapravo morao odgovoriti na pitanje ko, ko sam ja, s kojim ciljem tu dolazim tada sam u toj brzini zapravo donio odluku, pa nisam ja važan tu. Važna je istina, ja ću tim ljudima govoriti istinu. Istina je zapravo e, ono što treba svaka ljudska duša. Dakle, svojim poslom, svojim darom, ti si tu zato da služiš ljudima. Za vrijeme svoga boravka u Francuskoj, u Francuskoj sam bio u, u više navrata, ali prvo kad sam bio za svojim prvim prvi puta tamo, onda mi se ponudila jedna mogućnost gdje sam imao velike mogućnosti za na napredovanje za zaradom i tako dalje. Međutim, u to vrijeme je meni preminula jedna u Hrvatskoj jedna vrlo draga osoba. Ja sam se odlučio vratiti. I tu sam zapravo, zašto sam to ispričao? Zato što sam shvatio tu da pisac mora biti sa svojim narodom možeš putovati po cijelom svijetu, ali e, ostati sa svojim narodom bez obzira koje su okolnosti. Uvodno sam spomenuo da ste napisali šestdesetak dijela za djecu i odrasle. Kako ostati ponizan s obzirom na sve ono što ste u životu postigli? Pa to je vrlo lako jer se gospodin za to brine na neki način. Tako da e, spomenut ću samo dva, dva perioda pa negdje dvije i pol godine života supruga kaže da je bilo i duše, jel, živio sam samo sjedeći na fotelji i držao sam dijete u krilu. Nisam smio zaspati jer kad bi zaspao dijete je bilo krvo kao da si zaklao pjetla. Dakle, dvije godine, ako bi nekome sad morao objasniti da nisi spavao, da se nije spavalo u kući, sjećam se da sam gradom šetao i razmišljao sam bože kako sam ja sretan čovjek danas nisam bio na hitnoj Jel, događalo se da smo dva puta dnevno iz velike gorice letjeli autom na hitno ne znajući hoće li dijete preživjeti dakle ako to čovjek na neki način doživi onda ovaj, jasno da mu se u glavi postavljaju pitanja što je u životu bitno. E, osim toga, rekao sam da ću spomenuti dva gođa, događaja. Tri godine sam brinuo jednoj starijoj osobi, starici. Dakle, ako brinete sve ovaj, od, o, o, o tome što ta osoba treba koja živi u krevetu. E, hoću reći da u životu bilo je određenih tiškoća koje sam ja barem na svoj način doživljavam kao nekakvo sidro. Jel. Kad je oluja u, u, na moru, jel, onda ljudi bace sidro. Da li ono ploveće, da li sidro koje ide do dna, koje te onda čuva od toga da ovaj, ne počneš previše fantazirati. Ja sebe zamišljam kao, kao jednog magarčića koji je ovaj, u životu dobio malo više batina, pa onda ovaj, je postao malo možda više poslišan pamtim gdje sam dobio batine pa onda u toj svojoj književnosti kažem ljudi ne idite tamo jer bi se to moglo i vama dogoditi Jel? dakle tu je e, nešto što, što mogu reći da e, književnost nije prazna stvar Jel? dakle ona govori o, o životnim pitanjima koja, su, koja, koja nosi svaki čovjek sa sobom Kakav je vaš osobni odnos s Bogom? Vi Boga ne doživljavate kao nekoga koji je stvorio svijet i tamo, tamo je daleko, nego kao nekoga koji je uzva svaki dan. Pa vidite, dakle, to možemo povezati i sa običnim životom koji čovjek živi u obitelji, a možemo povezati, što je u ovom slučaju bliže, sa samom kiževnošću. Dakle, to je pitanje nadaknuća, Ja doživljam ništa ja nisam stvorio. Mislim, sve su to zapravo... Ovaj, niti bi se mogao nečime ponositi u tom smislu. Izvor svega toga je zapravo uh, na neki način uh, prisustvo duha u čovjeku ljudi obično kažu ovaj bože pokaži mi što hoćeš od mene, ja se zapravo bojim toga. Jer naša razmišljanja idu u smjeru uh, da poboljšamo svoj vlastni život, svoj vlastni položaj. El, gospodin Bog ima sliku ne samo svih ljudi na svijetu. Dakle, da moji postupci budu tako da ne dođu u sukob s nekim. To je zapravo jedna slika ovaj, koju bi mogao m, pokušati objasniti. Ovaj, dakle, ja sam kao mlad čovjek razmišljao kako bi uspješno živio. Jel? Pa sam došao do zaključka da je to najbolje da si što si mogu više ugađam. Jel? Međutim, ako čovjek si na svakom koraku ugađa, onda zapravo dođe do toga da to hoće i neki drugi ljudi. I onda tu dođe do sudara i tako da se ovaj, meni dogodilo to da mi se život raspao praktično. Ja sam to živio kao da mi je život jedna kristalna vaza koja je pala na, na pod i razbila se od tisuću komada. I sad se postavilo pitanje, hoću li ja sad dalje tako živjeti, razlomljen na te sve komade, ili se može možda ta vaza ponovo sastaviti, se može ona nekako slijepiti. Dakle, tražeći odgovor na to pitanje, nastala je knjiga Divlji konj. Jel? U tom trenutku kad je ta knjiga nastala i kad sam ja počeo živjeti u tom kontekstu, ja sam vidio da se moj život u tolikoj mjeri promijenio, da sam došao do zaključka, odnosno na pomisao, pa dobro, ako je to toliko pomoglo meni, možda možeš nekome. Jel? Dakle, tako da sam e, kasnije ustanovio da ljudi koji su čitali tu knjigu, ovaj, javljali su mi se i kad e, imate puno e, susreta sa ljudima u krajnjoj liniji događa se neki puta da vas predstavljaju tako da se ja ono, gledam pa o kome vi govorite jel tko je to tu, jel kome, dakle potrebno je onda imati nešto što te što te vraća u normalu, što čak i ispod normale, da bi se ta vaga ovaj, mogla, mogla izravnati. I da bi čovjek u krajnjoj liniji ostao, da tako kažem, ajde to, ponizan. Jer kako bi čovjek rekao, kad nisi ponizan, onda se zapravo prikazuješ da si na katu, a još si u prizemlju. I to je laž. Zapravo tu je problem, u duhovnom smislu problem je kad to rašlanimo od, od duhovnog zakona. E, kao što, na primjer, e, e, mi nemamo adekvatne nazive za, jel, kad mi kad kažemo grijeh, kad bi zapravo to preveli u pravom smislu što je to u duhovnom znači, to je smrt. Grijeh nije, znate, grijeh griješiti, to čak mnogim mladima izgleda vrlo simpatično. Međutim, kad to prevedemo, to je smrt da se obzira kak, kak, kakva to situacija bila ovaj, u krajnjoj liniji ona vodi prema tome. Gajite li neku posebnu pobožnost? Ovo vaše pitanje zapravo spada u izrazito duboku intimu. Bio sam zapravo odgojen u tradicionalnoj vjeri, ali kad je to ovaj kad sam došao u kušnju onda je to palo, sve skupa nije ne na tome mogu održati. Morao sam doći do Ovaj, neče, nekog dubljek, ovaj neke dublje spoznaje o, zapravo o pitanju. Zašto? Zašto sada svi ti sveci koje sam čitao, svi govore molitva, molitva. O čemu je stvar? Zašto na svim kazanjima molitva? Ja bih to usporedio kao, kao sa ogledalom. Dakle, sve što čovjek moli. Ako ti nekome kažeš budavu. Ako on to prihvati, to onda i njemu ide. Ali ako on to odbije, to se vraća tebi. Dakle, svaki ko psuje, Bog je prepametan da bi on, on se dopustio da to ide njemu. Dakle, on je tebi postavio gledalo. Ako ti psuješ, to, to se vraća onome koji psuje. Zašto je sada molitva silno velika? Ako čovjek izgovara ono što je sublučenje savršenoga, koji sve stvorio, koji sve može, ti zapravo sa molitom rješavaš sve probleme ona sve može samo je pitanje koliko smo mi na to, na to spremni dakle sve se zapravo na neki način ovaj, odbija od toga ogledala i zato je molitva mislim neusporediva ne sa bilo čime i sada ako to čovjek ponavlja kroz određeno vrijeme u svom životu njegov život počinje se počinje ovaj, sličiti na taj odraz u tom ogledalu zato je molitva tako tako silno, kako bi čovjek rekao, učinkovita. Uzmite primjer na primjer šta se događa u ispovjedaonici. Ljudi dođu do toga, kaže, a šta ću ići na tu ispovjedu? uvijek ispovjedam, pa onda opet radim to isto. Jel? Dakle, sad ljudi misle, aha, ja u ispovjedi ovaj, popravljam to što sam pogrešio. Ne. U puno, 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 kako, kako bi rekao, moćnija. A ja bih to usporedio sa e, raketom. Dakle, kad raketa je lansirana, ona ima točno određenu putanju. I ako vi skrenete samo, ne znam, dva centimetra u desnu ili lijevo, ona više ne pogađa cilj kamo ona ide. Dakle, to se događa u ispovjedi. U, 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 u ispovjedi vas vraća na putanju. Znači, u ispovijed ne utječe samo na ono što smo mi sklješili od jedne druge ispovijedi, nego ona zapravo mijenja cijeli naš život od početka i sve ono što ćemo kasnije živjeti. Zato je to važno praviti tu korekciju. E sad, tu se još događaju na neki način, kako bi će sad kad ti skreneš putanje, Bog je osigurao, ako idemo po onoj trasi koju on predvidio, jer je tu proračunato da će to biti bez sudara sa sve drugim svemirskim tijelima i tako dalje. Kad mi skrenemo, kad mi naletimo na ne znam cijela jata ovih, kako se zovu, svemirskih tijela, sitnih ovih oni i mi se nađemo u problemima. I sad ljudi kažu takva mi je sudbina. Ma niti ti takva sudbina, ti si donio odluku. U nekom trenutku si donio odluku. Ja sam to sebi posvijestio na način, ono, raspitajući se kao književnik šta je to sudbina, ima li je ili nema. Na kraju sam došao da je to slično kao vožnja putom. Znači, ako si promašio mjesto gdje gdje si trebao skrenuti lijevo i desno, ne možeš sad skrenuti, moraš voziti 10, 20, 30 km do novoga okretišta. I taj period ljudi za sudbinom, jer tu stvarno ne možeš ništa promijeniti. Ne možeš nigdje skrenuti. Ali si ti donio odluku na nekom mjestu da ćeš jel, taj tudi, oni su puta proći. A tu je m, posebno meni interesantno u odgoju djece bilo. Bio sam na, na jednom ovaj, kišenom susretu gdje su mi bili ovi dječ, dječaci od 17, 18, 20 godina jel, koji se liječe od droge. Ne? I sada tu mi je jedan mladić ispričao kako je on, on, on u drogu ušao jer brat ga je nagovorio. Sad je kaže, ja sam jednom trenutku odlučio svom ocu priznati da sam počeo se drugirati. Sad je došao do oca, otac je došao s posla i e, ono umoran e, i seo pred televizor na, na kauči i tako dalje sad kad mu je on došao i rekao tata ja bi s tom razgovarao a otac je planuo onda ajde pusti ne date mi da jedan, ne date svega mi je dosta i sad je on dobro onda pokupao se us, i otišao u svoju sobu i sada otac je vidio da je nešto tu bilo došao je za njim pokucao je ali ovaj se zaključio u sobu i kaže više ništa. Što sam s tim htio ti reći? Dakle, tu se meni posvijestilo. Postoji trenutak kad te djete treba. U tom trenutku trebamo reagirati kao roditelj. E, onda on sluša. Onda ga zanima. Ja sam imao to veliko, to baš iskustvo, ako mi još to dopustite da kažem, kad sam baš to djete tolike godine da je držao u naručju, u jednom trenutku, naime, imao sam još dvoje djece kojima nisam mogao ništa učiniti. Ja sam imao nekakvu grižnju savjesti, da li ja njima trebam, da li to. I to je bila jedna tako, kako bi čovjek rekao, uh, sjedio sam i, i sjedeći na fotelji, vidio sam samo, uh, van sam vidio samo kroz malo okno od prozora, jer tu se vidio komadić neba. I ja sam ono, na, u toj muci vrisnuo sam Bože, rekao ono, šta je roditeljstvo? to je bio jedan takav risak ja sam bio sto posto siguran da ću ja čuti ove, da će doći neki odgovor i zaista ovo, osjetio sam baš u prsima kaže to ma šta to ljud sam bio e pa to što radiš biti sa djetetom najveća stvar je roditeljstvo znači biti fizički ali ne samo fizički u smislu nego da si s njim Ovaj, ulazeći inače su dječa, djeca u situaciji. Oni se moraju u svakoj situaciji nositi sa životom koji, koji je pred njima. Spomenimo sad i Svetog Josipa. Kakav odnos imate s njim? Kakvu ulogu je on imao u vašem životu s obzirom da ste napisali roman Teser? E, pa zapravo prva stvar koja mi se dogodila ovaj, u vezi Svetoga Josipa koja me malo ne znam da li bih rekao zbunila ili začudila, bila je ta da sam upoznao neke ljude koje prije nisam uopće znao ni da postoje. I kad smo se upoznali, taj čovjek meni kaže, znaš, ja za tebe molim već dvije godine. Kako što ti za mene moliš? Mislim, otkud ti, kako ne? I onda ustanovim da se taj čovjek zove Josip. Pa onda vidim, ne znam, da mi se nekakav teški problem koji meni izgleda nemoguće riješiv, onda mi se to riješi na, ovaj, na blagdan Svetoga Josipa ili ovaj, u danu kad je dan u tjednu Svetoga Josipa ili ne znam, uglavnom u tom ključu se počinju događati neke stvari koje ne možete vi ne primijetiti. Može naravno čovjek reći to su sve slučajevi, jel? ovaj međutim a, a sada kako je zapravo došlo do pozicije svetoga josipa jel to je ovaj, opisano u početku dakle kao dijete ovaj, očigledno da su seoske žene ja sam nešto bio kao ba, mala beba razbolio i nešto su one ovaj, očigledno savjetovale majci što nije dobro ne znam možda neki sirovi krumpir su mi dali i tako dalje, što nisam tako da sam očigledno dobio neko trovanje. I mene je mati nosila u bolnicu, u Koprivnicu, od tada je to bilo 17 km pješice i ona me nosila na onim jastucima, jel to su mi ručice mlatarale i ljudi koji su se sretali su joj govorili, gospođe, kud nosite tog mrtvaca, pa ide da gdje je još ne. Međunim, ona je sa suzama, plaćući se, ovaj, ipak išla uporno, došla do, do, donijela me do bolnice i tu je ovaj liječnik rekao, gospođo, o, o, ostanite kao u čekaonici, vidjet ćemo. Ako ostane živ do jutra, ovaj, on će djete ostati. Ako neće, ako, jel, tako, tako je mati ostala, jasno, i tu je ona mene zagovorila svetom Josipu. Tako da sam ja imao na neki način saznanje da to sve što se događa sa svetim josipom nije slučajno znaju li vaši čitatelji da ste vjernik ili su vaša djela o tome sama govorila pa ja moram reći možda jednom ili dva puta sam ovaj, na nekim javnim istupima izrekom rekao da sam vjernik a to sam učinio zato što da sam iznosio svoje stavove i da sam govorio, to bi, to bi djelovalo kao kako bi čovjek rekao nešto podmuklo, nešto, nešto da podmećem. Dakle tu sam e, javno onda rekao da ja ovo govorim iz pozicije vjernika zato da ne, isp da ne ispadne ovaj, kako bi čovjek rekao da ja nešto podmećem ljudima, da znaju iz koje pozicije govorim. Tako da je to e, jedino u tom slučaju bilo pitanje jasnoće. E, inače, ja mislim da to isticanje da si ti vjernik e, nije baš najbolje jer mi smo... Mi smo kvarni e, i tako dalje i imam osjećaj da to, ako se ja ističem, ne znam, da ću vam jedan banalan primjer, ovaj, jednom zgodom s autom sam išao i nešto sam se zamislio i prođem kroz crveno svjetlo, a pokraj tamo stoji gospođa sa, sa djetetom i ja vidim, jer sam bio blizu da smo se prepoznali. Jel, dakle, ja, ja sad, mislim, koju sam ja sliku toj ženi ostavio, nekakav bahati pisac, sada ono, samo što nas nije zgazio. Jel, dakle, što inače ne bi ni u kom slučaju napravio, ali... Tako isto, ovaj, ako mi, kako bi čovjek rekao, se poisto vječujemo, ističemo, mi katolici, mi kršćani, mi crkva, mi ovo, ona, s druge strane, čovjek upada u koje kakve situacije, ne znam, ovaj, zato mislim da nije, odnosno, ono što ja mislim, ključno je to da knjiga govori istinu. Istina je vjera, istina je. Mi imamo posebno, recimo, sada situacija, ovaj, Zagreb je bio pun adventa. Što je advent? Ma ko je došao? Niko. Turisti su se došli najesti, mogli su i doma. Šta je promjena? Ma advent je krist. Mene jedna, to je isto, u književnosti se događa, jedna baš, inače, profesorica na fakultetu, da je književnost... I sad uduševljena mi kaže kako je čitala jednog pisa kako je ono, jer je vjernica, kako je uduševljena. Ja joj kažem da. A jel ti znaš kako đavo e, poučava vjeronavok? Sve prepiše od Boga, sam Boga prešuti. Dakle, vi imate puno, puno literature koja govori zapravo o o, o ispravnim duhovnim stvarima, ali ne govori o tome odakle dolaze. Stigli smo do kraja emisije gospodine prosvjednjak za kraj možda vaša poruka mladim ljudima koji razmišljaju o književnosti koji možda osjećaju nadahnuće za pisanu riječ ako mi pogledamo jedan naraštaj svaki naraštaj ima svoj jezik svoj govor ja ako danas sjedim u vlaku i slušam mlade ja pola toga ne razumijem jer oni pričaju o e, kompjuterskim programima i ne znam čemu dakle postoji, e, postoji promjena u jeziku i postoji promjena u temama, odnosno u životu, jer život se u tolikoj mjeri promijenio. Svaka generacija mora imati pise koji će opet o temeljnim životnim pitanja progovoriti kroz teme koje ta razumije njegov naraštaj i kroz jezik koji njegov narod razumije. To je moderna umjetnost. Gospodine Prosenjak, hvala vam na osobnom svjedočanstvu vjere. Bogu hvala poštovani gledatelji i vama hvala na pozornosti uz poziv da budete s nama ponovno za tjedan dana želimo vam plodonosan rast u vjeri i nade